Poštovane posjetiteljice, poštovani posjetitelji Funky Mema, jako mi je drago što u ovom videu ću imati priliku vas uvesti u jednu iznimno važnu temu. Odmah da kažem o toj temi, vrlo brzo ću predavati na otvorenom predavanju koje evo sad ovom prilikom najavljujem i koje ću svima vama koji ste zainteresirani pokloniti. Naravno, to otvoreno predavanje će se održati u Zagrebu. Vi pratite Funky Mem i vrlo brzo će biti objavljen termin otvorenog predavanja i otvoriti ću predbilježbe. Dakle, ovo je vitalna tema, a tema u kojoj ću vam predavati, u kojoj ću vas uvesti, je moć vašeg originalnog uma. I odmah ću vas zamoliti da se prisjetite, jeste li imali ili prizovite u sjećanje dan kada ste se probudili i kada vam je taj dan sve teklo. Probudili ste se odmorni, mirni, imali ste osjećaj nekakve lakoće, radosti i tako ste krenuli u taj dan. I taj dan sve je teklo. Sve što ste dotaknuli je uspjevalo. Možda ste taj dan dobili super ideju, možda ste taj dan dobili nekako kreativno nadahnuće. Sve vam je išlo na vrijeme, taman na minutu, u sekundu. Vi ste se osjećali odlično. I sve što ste htjeli, taj dan ste napravili i manifestirali. Sigurno ste imali takav dan. Međutim, kad razmišljate o tom danu, ja ću vam reći jednu stvar. To se nije dogodilo slučajno. Zamislite i ovo. Jeste li imali dan kada ste se probudili s punim kuferom svega? Ništa vam se nije dalo. I ušli ste u taj dan nekako umorni, iscrpljeni. I taj dan sami problemi, same nekakve teškoće. I razmišljate joj kada će to završiti, kada će to prestati. Vjerujem da ste imali i takvih dana. I odmah ću vam reći, niti to nije slučajno. I jedno vrlo važno pitanje je ovo. Koji dani prevladavaju u vašem životu? Intencija svakog čovjeka je da se osjeća ugodno, da se osjeća dobro i to nam je u prirodi. Međutim, da bi to mogli, da bi bili u takvom stanju svijesti, moramo razviti određene aspekte uma koji nam to omogućuju. Naš um i naš kompletan sustav i tijela i svih energija koje upravljaju sa našim životom, u principu je jedan fantastičan mehanizam koji između ostaloga ima dio koji je upravo zadužen za tu jednu lakoću, za kreativnost, za mir, za zadovoljstvo i to stanje svijesti koje vam daje taj dio uma, vam u biti omogućuje da živite svoj originalni život. A to je jedan prekrasan način života. I ovi dani koji su ispunjeni radošću, ljepotom, kada vam sve teče, mogu biti svakodnevnica. Međutim, da bi to bilo, morate razviti svoj originalni um, koji je najmoćniji dio vašeg uma i koji može u velikoj mjeri vam pomoći da manifestirate život kakav želite manifestirati. No, kao što sam rekao, većini ljudi to ne uspijeva. Razlog tome je što nisu razvili taj dio uma. Ono što je interesantno, mi se rađamo sa originalnim dijelom uma. I to je jednostavno naše stanje svijesti tijekom rođenja. Međutim, taj dio uma se mora razvijati. Mora ga se stimulirati kao i sve da bi rasla. Kao što imate neku biljku, morate zalijevati, uzgajati da bi ona rasla. Isto je to sa tim dijelom uma. Znači, moramo se baviti sa njime i moramo naučiti kako i na koji način ga razviti. Da bi to mogli, moramo opet naučiti kako i na koji način funkcionira naš um. Da bi to mogli, moramo naučiti kako i na koji način ga organizirati. I na takav način možemo upravljati s našim umom i možemo izabrati da razvijamo vaš originalni um. A originalni um je najmoćnija stvar koju vi imate. I to je dio vašeg uma koji producira energiju koja svemu daje život. Koja daje život apsolutno svemu. Koja daje životnu energiju vašem tijelu. I kada je taj dio uma aktivan, onda energija koja prožima vaše tijelo ga konstantno iscjeljuje i čini da je vaše tijelo zdravo i da se osjećate dobro. S tom energijom
zarađujete novac. Naime, ako je vaš originalni um razvijen, on je toliko moćan da vam može privući sve ono što vam je potrebno u materijalnom životu i zadovoljiti vaše stvarne, naglašavam stvarne potrebe. Tad je um vam je zadužen za odnose. Znači, ako je on aktivan u vašim odnosima, bilo da su to emocionalni, poslovni, bilo koji, seksualni odnosi također, taj dio uma omogućuje da u vašim odnosima postoji tijek, da postoji kreativnost, da iskušavate ljepotu, ugodu i što je najvažnije, da se razvijete. Taj dio uma je zadužen za vašu spoznaju sebe, da počnete sebe spoznavati kao jedno originalno božansko biće, a ne kao osobu koja se muči i pati u životu. I zato znanje o moći originalnog uma je vitalno. Kao što rekoh, većina od nas, većina ljudi je propustila jednu prirodnu priliku razvijati taj dio uma tijekom djetinjstva i tijekom odrastanja. Međutim, ono što je dobro, mi posjedujemo znanja i tehnike, vrlo moćna znanja i vrlo moćne tehnike, koje vam mogu pomoći i naučiti vas kako i na koji način razviti taj dio vašeg uma. Kada razvijete taj dio vašeg uma, koji je vaš prirođeni potencijal, ali kao što rekao, kod većine ljudi nije razvijen, tada se vaš život mijenja. Tada odjedanput vaš istinski dio, koji je silno moćan, koji ima kvalitete mira, koji ima kvalitete zadovoljstva, koji ima kvalitete, koji ima nevjerojatne kvalitete, koji ima kvalitete spoznaje istine, postupno počinje preuzimati vaš život, vaše tijelo i počinje upravljati sa njime. I onda se to reflektira na sve vaše relacije, na odnos prema novcu, odnos sa drugim ljudima, na vaše zdravlje itd. Ali morate ga razviti. Mi danas imamo situaciju da veliki broj ljudi razmišlja o tome da živi kvalitetno, da iskušava mir, zadovoljstvo, neovisnost u životu, da suvereno može upravljati sa svojim realnostima. Ali razmišlja, vjerujem da i mnogi od vas vjerujete, imate takvu intenciju u svojim mislima. Međutim, vrlo često u realnosti se događa nešto sasvim drugo. I ako vi želite da sve teče, u realnosti vrlo često stvari ne teku. I ako vi želite iskušavati ugodu, u realnosti baš to nije tako. Da bi to mogli, morate razviti originalni dio uma. Pri tome, samo razmišljanje o tome ne upravlja sa vašom realnošću. Jer vaš originalni um se mora spustiti. Drugim riječima, morate poznavati njegovu energetsku strukturu da bi je mogli usmjeriti prema realnosti treće dimenzije. I to je ono što vas mogu naučiti u transframingu. I to je upravo ona krucijalna stvar koja vam omogućuje da razvijete taj dio vašeg uma. I kada ga razvijete, vaš život će biti ono o čemu zapravo maštate, ono što želite ostvariti. I ova znanja su krucijalna. Veliki broj ljudi danas govori o zakonu privlačnosti i misli da je sasvim dovoljno vizualizirati nešto što želite iskušavati. Međutim, to jednostavno nije točno. Zakon privlačnosti naravno postoji i to uopće nije sporno, ali to je jedna mala, mala komponenta svjesnog upravljanja životom. Prema tome, morate znati puno više. I tada kada organizirate svojom, kada razvijete taj originalni dio, onda zapravo sa njime komunicirate sa zakonom privlačnosti. Većina ljudi sa zakonom privlačnosti komunicira sa potpuno drugim dijelovima uma, primjerice plemenskim umom, a to je dio uma koji je programiran izvana, koji je programiran od strane plemena kojemu vi pripadate, a vaše bazično pleme je obitelj. O tome ću dosta govoriti na otvorenom predavanju koje ću održati uskoro u Zagrebu. I tu će mnogi od vas zapravo dobiti jedan nevjerojatan uvid što zapravo upravlja sa vašim životom i zašto vam se u životu događaju stvari koje možda ne želite da vam se događaju, zašto stvari idu malo teže. Jer kada spoznate o čemu se radi, možete raditi na tome i to transformirati i razviti svoj originalni um koji je silno moćan. Odmah da kažem, naziv originalni um je naziv koji koristim u transframingu. Različiti sustavi znanja, drevni sustavi znanja također koriste naziv, bave se sa tom tematikom, samo koriste drugačije nazive, više ja, božansko ja,
U taoizmu, recimo, a vi znate da ja jako volim taoizam, kažu Tao ja ili Tao self. Pre tome svi govore o istom. Govore o tome da svaki čovjek posjeduje taj dio uma, ali da većina ljudi ga nije razvila. Poštovane posjetiteljice, poštovani posjetitelji Funky Mema, evo vam prilike da razvijete taj dio uma. Znanja postoje, tehnike postoje, način, metodologija kako i na koji način se to radi postoji. Promislite malo o tome i dođite, poslušajte ovo uživo, kad ćemo ići puno, puno dublje i promislite malo što vi možete napraviti da razvijete taj dio uma. U krajnjoj liniji, pa valjda želite iskušavati tijek, valjda želite iskušavati mir, ugodu i ostale stvari. Ako ne, onda ovo predavanje definitivno nije za vas. Vidimo se za tjedan dana, vjerujem i sa točnim terminom otvorenog predavanja u Zagrebu. Promislite malo o ovoj tematici. Hvala vam.